Talijanski skakači u vodu, unatoč teškim uvjetima za rad, koronavirusu i neadekvatnom bazenu, imali su sjajnu 2021. godinu u kojoj su postigli vrhunske rezultate. Pa evo, ja bih rekla da smo ove godine ostvarili nevjerojatno dobre rezultate s obzirom na godinu koja nas je potrefila. Znam da su svi sportovi imali problema zbog korona mjera, međutim mi smo još imali jednu poteškoću, a to je bilo da godinu i pol već nemamo zimsko plivalište Mladost na koje je nama u Zagrebu zapravo bazični objekt treniranja. Ono što je zanimljivo je da smo ove godine bez obzira na sve to ostvarili neke povijesne rezultate, a to je da smo imali najviše natjecatelja ikad u povijesti hrvatskih skokova vodu na Europskom juniorskom prvenstvu kojem smo bili domaćini u Rijeci ove godine, njih čak 8, od kojih je njih 6 ostvarilo individualne norme za odlazak na svjetsko prvenstvo u koje će se održati ove godine u 12. mjesecu u Kijevu. Ono što bih naglasila je da smo mi ove godine jako puno proputovali što se tiče priprema sportaša da bi ih pripremili za to europsko prvenstvo. Pa smo tako sa jednim od skakača koji je talentiran za toranj 10 metara morali čak ići u Ukrajinu i u Beograd na pripreme. Što se tiče općenito Hrvatskog saveza za skokove u vodu, imamo čak 13 kategoriziranih sportaša. U skokovima u vodu je od 1996. godine, a u trenerskim vodama već 15 godina. No ovu će pamtiti po prvoj povijesnoj hrvatskoj muškoj pojedinačnoj medalji. Najistaknutiji rezultat je svakako bio treće mjesto bronca Mateja Nevešćanina u disciplini daske 3 metra. Matej je inače iz Zadra i to je doista prva individualna muška medalja na prvenstvu Europe. Trud je bio veliki, pogotovo zbog toga iz razloga što sam već spomenula, treninzi nisu bili onakvi kakvi bi trebali biti. Dakle, malo se treniralo, malo nije. Na kraju krajeva najviši problem je bio nama ovdje u Zagrebu iz razloga što uopće nismo imali dasku 3 metra, već smo sve treninge imali na bazenu Utrine i to isključivo u disciplini jednometarske daske. Došla je smjena generacija i to je stvarno očigledno i radi se sjajno u svim klubovima u gradu Zagrebu i moram spomenuti i Zadar. Jednostavno neki novi klinci koji sad vode tu bitku za reprezentaciju. S kojim bi rezultatima bili zadovoljni na svjetskom juniorskom prvenstvu? Moramo biti realni, ako je cilj prvenstva Europe top 12 finale, mislim da na svjetskom prvenstvu bi nekakvo ostvarenje cilja bila nekakva prva polovina ukupnog plasmana. Sanda Donoval, koja je cijeli život vezana uz ovaj sport, sudila je na Europskom juniorskom prvenstvu u Rijeci, a može se pohvaliti da je posljednjih godinu dana članica LEMA, krovne europske organizacije vodenih sportova. Ja sam član, znači to je LEN TDC za baš za skokove u vodu i konkretno znači odlučujemo gdje će recimo biti europska prvenstva, rješavamo nekakve problematike i kako unaprijediti skokove u vodu u Europi. Sad nažalost u doba korone imali smo samo Zoom meetinge, tako da se uživo nismo uspjeli vidjeti. Trebao mi biti prvi službeni put u Budimpeštu, ali nažalost sam se prije toga dobila koronu pa nisam mogla otići. Ali evo, nadam se sljedeće godine da ćemo se svi vidjeti uživo. A za sad ovo preko Zooma, ok, navikli smo se, mašamo se, vidimo di ko živi, lijepo. Europsko prvenstvo je iza njih i sada su sav rad i pripreme usmjerene prema svjetskom prvenstvu u Kijevu. No zašto su odabrali skokove u vodu, koliko dugo treniraju, što vole, a što ne, doznali smo od ovih mladih i perspektivnih sportaša. Moje ime je Jan Mufić i treniram već 9 godina, a upravo sam napunio prije 2 tjedna 15. Ja sam Barbara Bartolić i imam 16 godina i treniram već 10 godina. Ja sam David Ledinski, bavim se ovim sportom već 11 godina, a imam 17 godina. Ja sam Tesa Smolec, imam 16 i treniram skoro 9. Ja sam Luka Martinović, bavim se ovim sportom već 7,5 godina i imam 15 godina. Što ti je najdraže u skokovima na vodu i s koje visine najviše voliš skakati? Najdraže mi je adrenalin, a volim najviše skakat nazad na glavu sa 3 metra. Čula sam da imaju u parovima. Skače li od vas neko u parovima? Nas dvoje smo skakali na seniorskom prvenstvu u Zadru, Synchro Mix. Koliko je to teže?
Pa je, jer puno se moramo koncentrirati da uskladimo jedan i drugi korake, ljuljanja. Vidim i razlika u visini. I odraz, da. Ja sam do sada nastupao na 3 europska prvenstva. Bilo bi čak i jedno više da nije bilo problema s koronom, jer je ono od prošle godine bilo odgođeno. Također sam nastupao i na jednom svjetskom prvenstvu u Kijevu 2018. godine. Bio sam na mnogim natjecanjima, proputovao sam praktički cijelu Europu. Sad upravo zbog korone nisam u zadnjih godinu dana išao baš na nešto previše natjecanja. Veselim se novom svjetskom prvenstvu u 12. mjesecu u Kijevu i nadam se da će biti dobrih rezultata ondje. Osjećaš li se ti možda svog prvog dolaska na bazen i prvih od treninga? Da, pa bilo je to prije evo 10, skoro 11 godina. Tako, inače sam uvijek gledala na bazenu kako skaču i to mi se jako svidjelo. I onda me to tata pitao kao hoću probat. I tako, nazvali smo trenericu i dogovorili smo sve i došla sam na bazen i odmah mi se svidjelo od početka. Je li bilo ikad kriza u tih 10 godina da si htjela rekla više neću, dosta mi je tih skokova? A ne, nije bilo ništa tako. Naravno da kad tako puno se trenira neki sport, da uvijek postoji jedan period kad više se nema volje ili tako, ali uvijek nađem nekako nekakav poticaj i za putovanjima i za boljim rezultatima i sve, tako da nekakvih velikih kriza nije nikad bilo. Zašto si odabrao baš skokove u vodu? Pa ne znam, to mi se od uvijek činio kao najdraži sport, na moru sam volio skakati, tako to. Treniram već 9 godina. I zapravo imamo jako intenzivne treninge, 3 sata dnevno, 6 puta tjedno. I sve započelo isto tako na moru. Sam skakao sa prijateljima kao mali i svidjelo mi se i roditelji su me pitali želim li ići probati. Prvo sam se bojao i na kraju je došla moja sadašnja trenerica Marina Novosel i primila me u ekipu. Šta kaže trenerica, je li ona zadovoljna s vašim odnosom prema poslu, kako bi se to pod navodnicima nazvalo? Je, u neku ruku je to i posao. Pa ja mislim da je dosta zadovoljna jer mi smo i prva ekipa koja je zapravo uspjela do svjetskog prvenstva doći. Zašto bi rekao djetetu, poručio sad ko gleda, ko će gledat možda prilog, zašto da odabere skokove u vodu? Zato što je to zabava sport, nema se tu puno za reći, samo dođi i skači.